238. Dakle, ne treba se čuditi kada hrpu neistina u 5 minuta izgovori osoba koja je osnovno sumnjiva za ratni zločin i jugokomunistički gojenac, tada se treba zapitati za motive zbog kojih to čini. Čini zbog toga da bi prikrio sve zastrašujuće zločine jugokomunističkog sustava, koji se, dakle, zločini još uvijek taje i zbog čega bi bilo u Hrvatskom saboru zabranjeno govoriti o bilo kojoj temi, uključujući o jednoj ovako manipulativnoj temi. Dobivate opomenu, to je jedna stvar. Druga stvar, kontinuirano ponavljate da je zastupnik Pupovac sumnjiv za ratni zločin bez ikakvih dokaza i argumenata i molim vas da to ne činite. To sam vam već rekao nekoliko puta, dakle ne ponavljajte tezu za koju nemate dokaza jer je ona iznimno neugodna i nekorektna. Izvolite kolega Pupovac. Povrijeđen je članak 238, a vjerojatno i drugi članci Poslovnika. Ja nisam čovjek koga bi se moglo optuživati ili osumnjičivati za djelo bilo kojega krimena, a kamoli ratnoga zločina. I zbog opetovanog ponavljanja te stvari ja ću podići građansku tužbu protiv ovdje prisutnog Josipa Jurčevića i svih drugih koji su to ponavljali i koji će to ponavljati. Kolega Jurčević, izvolite. 238. Već više puta sam u Saboru zbog ograničenja vremena naveo samo jednu činjenicu. To je 1992. godina u veljači kada je sa zastrašujućom laži huškao na ratni zločin, a to je ratni zločin, huškanje na ratni zločin, tvrdeći da je u Hrvatskoj crkva i država Hrvatska prekrstila 11.000 srpske dece. I to je bilo u svim srpskim medijima koji su poticali na činjenje zločina u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini tijekom 90. Kolega Jurčević, dobivate ponovo opomenu, ovo je bila replika. Zastupnik kolega Pupovac je rekao što će učiniti, tako da nemam šta za dodati. Pozvao bih vas sve da malo smirimo strasti, to je prva stvar. Druga stvar je, ova tribina ili okrugli stol ne održava se u ime Hrvatskog sabora, ona se događa ovdje u organizaciji jednog kluba zastupnika koji je odgovoran za ono što će se tamo dogoditi i što će biti izrečeno. I odbacujem, dakle, bilo kakvu povezanost samog Hrvatskog sabora, vodstva Hrvatskog sabora, saborskih zastupnika. Ovo je jasno lociran organizator, jasno je definirana onda i odgovornost kroz to. Tako da vas molim da ne miješamo Hrvatski sabor sa aktivnošću jednog saborskog kluba. Izvolite kolega Pupovac, povreda Poslovnika. Poštovani gospodine predsjedniče, veoma poštujem vašu brigu za Hrvatski sabor, ali moram reći da kada bi se takav skup održao u nekoj mjesnoj zajednici ili bi se održao u nekom drugom prostoru kao što se održavaju ti skupovi, da onda ne bi mogao nitko i ni na koji način to dovoditi u vezu sa Hrvatskim saborom. A kad se to organizira jedan saborski klub, ljudi koji su prisegli na ustavnost i zakonitost, ljudi koji ovdje dobivaju krov nad glavom da bi to mogli organizirati, to je onda već problematičnije. Hvala vam lijepa, međutim ne slažem se s time. Klub zastupnika Domino i Suverenisti imaju svoj klub, oni mogu organizirati i okrugli stol i konferenciju za tisak i odgovaraju za ono što će biti izrečeno. A mi još u ovome trenutku ne znamo šta će biti izrečeno, možemo pretpostaviti, međutim oni će biti odgovorni za ono što će biti izrečeno na toj konferenciji za novinare i za okrugli stol. Tako da vas sve zajedno molim, a i medije isto tako, da ne miješaju ovo sa Hrvatskim saborom jer se počinje stvarati neki dojam kao da je ovo institucionalizirano i da iza toga stoji Hrvatski sabor. Sami ste rekli ne postoji proceduralna mogućnost da se bilo što zabrani, posebno ne predsjednik Hrvatskog sabora, nisam ja gospodar sabora niti cenzor da određujem šta će se ovdje govoriti. Govorio sam o svojih stavova kada je u pitanju nezavisna država Hrvatska i vrlo jasno osudio zločin koji je tada počinjen, a za ovaj događaj odgovornost preuzima Klub zastupnika Domino i Suverenista. Tako da vas molim da to prihvatite jer je to činjenica i istina. Još jedna povreda Poslovnika, kolega Jurčević, izvolite. 238. Pa poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, mislim da se nemate potrebe
za bilo kakvo isprikom, jer sloboda govora u Hrvatskoj je zajamčena, uključujući u Hrvatskom saboru, i sami ste rekli u kojem kontekstu se to događa i ko je odgovoran za ono što izgovara. Ali sigurno je da ova tema je potrebno o njoj govoriti i u Hrvatskom saboru i drugdje, jer se radi o jednoj golemoj neistini, a rekao sam u maloprijašnjem govoru barem neke osnovne činjenice o tome kako i zašto i s kojom svrhom je to nastalo. Odatle je taj strah od istine. Ponovo Tko se boji replika. činjenica? Dobivate treću opomenu, više ne možete sudjelovati u raspravi.